Hvala lijepo. Evo ovako, htio bih samo da se osvrnem na žene i ljude koji su ustrajali u štrajku, a to su zapisničarke na sudovima u DORH-u, gdje rade za 650 eura. I nisu pristale na ovu nemoralnu ponudu, nazvat ću to tako, Andreja Plenkovića i vlade, da pristanu na 100 eura, 80 eura i 50 eura. Malo ih je 4.500, ali imaju hrabrosti i rekli su ne. Uzmite samo, a imam od prijatelja koje supruge rade na sudovima, pa znate i sami, bili ste svjedoci, da su neke od njih izgubile život prije 10 godina kad se dogodila ona nesretna situacija na sudu u Vukovarskoj ulici, gdje na svom radnom mjestu izgube život za 650 eura. Podsjetit ću samo hrvatsku javnost. Zakon o plaćama državnih i javnih službenika je naprasno povučen prošle godine u 12. mjesecu iz saborske procedure. Namjerno ga nisu donijeli. Čekaju 12. mjesec ove godine da bi promijenili koeficijente i da bi ušli u izbornu godinu sa povećanjem plaća da bi dobili izbore. To se oni nadaju. To je modus operandi HDZ-a. Što je u ovoj državi našoj? I to HDZ vrlo dobro zna. Bitno podmiriti tri stupa, ja bih to tako nazvao, u državi. A to su vam državni i javni službenici, to su vam braniteljske udruge i to vam je crkva katolička. Ako uspijete te tri kategorije kupiti ili ucijeniti, onda imate mir u državi. Onda imate mir u državi. Reći ću iz svog osobnog iskustva. Imam bratića policajca koji je rođen u Berlinu i koji radi kao policajac njemački u Berlinu. Ima neto plaću 2400 eura. Naši policajci, koji je stup svake države, policajac i vojnik, pa tu i sudstvo, treći stup, ima plaću policajac, naš hrvatski policajac, koji radi noćne smjene, nedjelje, blagdane, Božiće, Uskrs. Ako ga dopadne da radi za blagdane, eventualno može imati do 900-950 eura plaću. Recite mi, je li to pravedno? A s tim da naši hrvatski policajci ne smiju raditi poslije svoga radnog vremena ni jedan dodatni posao. Ne može raditi nešto sa strane pa da može preživiti. Recite mi, ko sa 650 eura, poput ovih žena koje rade po sudovima, ko može preživiti u Zagrebu, u Osijeku, u Puli, u Splitu, u velikim gradovima, jer u velikim gradovima se i nalaze sudovi. Recite mi kako mlada osoba može kupiti sebi stan, osnovati obitelj sa plaćom od 650 ili 700 eura. Ili 750 eura. Kad će si kupiti stan? Nikad. Nikada. I zato ja ih pozivam ovim putem da ustraju u svojim zahtjevima, da ne pristaju na mrvice koje padaju sa premijerovog stola. Novaca u državi ima. Sad smo vidjeli na rebalansu proračuna da se proračun puni i bolje od očekivanoga. Zašto se puni bolje? Zato što je inflacija preko 10% i državni proračun se slijeva iz PDV-a, pošto sve poskupljuje, slijeva se u državni proračun. A u njihove plaće, oni će im dati 50 ili 70 ili 100 eura. Maksimalno za najniže plaće, to vam ne može biti da pokrijete životne troškove za 10 dana koliko je sve poskupilo. Evo, htio bi samo tim ljudima koje nisu pristali na ucjenu koju su dobili od premijera i htio bi naglasiti da su se njihovi radne kolege, suci, dogovorili, liječnici se dogovorili s Andrejom Plenkovićem, a za medicinske sestre i za ljude, zapisničare i ostalo osoblje koje radi na sudovima, se nisu ti njihovi, što bi ja rekao, zapovjednici, nisu gledali na njih i nisu se izborili za njih.
To je najbolje iz one pjesme prljavog kazališta, bogati se za sebe pobrinu.